Uskrsnuće Isusa Krista temeljno je vjerovanje kršćanstva koje ukazuje da je Bog treći dan uskrsnuo Isusa iz mrtvih i on daje nadu da će i čovjek baš poput Isusa jednog dana uskrsnuti, odnosno da ga negdje drugo čeka vječni život te da ga podsjeća na zahvalnost Spasitelju. Noć uoči uskrsne nedelje slavi se vazmeno obdijenje, a mnogi smatraju kako je to najbogatiji liturgijski obred u crkvi. Ne plašite se! Tražite Isusa Nazarećanina raspetog. Uskrsnu, nije ovdje. Ovim riječima, braćo i sestre, Svetog pisma, crkva nas poziva da se veselimo ovom trenutku, jer uskrs je dan moći i veličine našeg gospodina, dan njegove slave i pobjede nad smrću, nad grijehom i nad paklom. Kristovim uskrsnućem dovršeno je djelo spasenja, zato je njegovo uskrsnuće i naše uskrsnuće, njegova slava i naša slava, slava crkve i naše vjere. Po običaju katolici u Bosni i Hercegovini najprije odlaze na uskrsnu misu, a zatim se okupljaju u svojim kućama sa porodicom kako bi slavili blagoslovljenu hranu. Posebnu pažnju posvećuju farbanju kuhanih kokošijih jaja koje onda dijele sa svojim prijateljima i komšijama. Pitali smo građane kako proslavljaju Uskrs u godini pandemije koronavirusa. Puno ljudi ne može doći i mnogi izbjegavaju radi pandemije da budu ta velika okupljanja. Korona je svugdje, nije ono više prijašnje vrijeme. To svako kaže. Ne možemo se sastati, porodice koje su daleko i koja familija, djeca ne mogu doći. Žalosno, stvarno žalosno. Ja, moja djeca su daleko, niko mi ne može doći. Nemam riječi. Stvarno nemam riječi ja. Eto, ja ne znam šta više. Tako je svakom. Vjerujte da je svakom tako. Proslavlja se normalno. U krugu, da. U krugu porodice. Jako mi je žao što je ovako potrajalo dugo. Ne može se nigdje ni izaći, ni otići. Inače, praznik Uskrs se ne slavi svake godine u isto vrijeme. Danas se on slavi u prvu nedjelju nakon prvog proljetnog punog mjeseca. Budući da prvi proljetni uštap može biti između 22. marta i 25. aprila, to znači da praznik Uskrs može pasti samo unutar tog vremena.